U studiju pozdravljam Božu Petrova, predsjednika Mosta. Dobar dan, dobrodošli gospodine Petrov. Dobar dan vama i svim gledateljima. Evo, po ovoj anketi nismo vidjeli doduše vašeg kandidata u izjavi, ali on dobiva 4,8%, to je ispod praga i sedmi je po redu. Kako ste zadovoljni s tim? Pa ja kažem da je postoji još mjesec dana pred izbora, da je prava anketa ona na izborni dan. Znači, rekli biste da može dohvati taj drugi krug? Pa ja kažem da će polučiti i sasvim dobar uspjeh, ali postojale su vam različite ankete kroz svo ovo vrijeme i razlikuju se doslovno od onoga ko provodi te ankete i malo sam iskreno i umoran od komentiranja razno različitih dobro, anketa, ajde, što kaže a u konačnici provodi, vaša veće šanse mu daje, ili? Ma ne, uopće ne provodim ankete. Ja sam s ljudima na terenu i ono što osjetim u razgovoru s ljudima, to je anketa i izborni dan. Dobro, što bi bio uspjeh za Most u Zagrebu? Ne, mi ćemo sigurno ući u Zagrebačku skupštinu, budući da je mjesec dana još ispred nas, sve je moguće i sve je otvoreno. Koliko vam je važno to da budete prisutni u predstavničkom tijelu glavnog grada? Ne, ja mislim da je važno da predstavljamo građane Zagreba u Zagrebačkoj skupštini, nije bitno za Most. Ali ja želim da građani Zagreba imaju političku stranku kojoj, preko koje mogu utjecati na sve ono što se događa, a da ta stranka nije vezana za nikoga i nikome ništa ne duguje. A to je ono što obilježava Most. Pa vam zato neki kažu, možemo sa svima, ali s Mostom ne možemo. Tako je. S nama se ne mogu dogovarati ispod stola. Dobro, a koje sredine gađate, da tako kažem? Odnosno, mislite da imate šanse dobiti tamo gradonačelnika, načelnika ili župana? Pritom i vi ste kandidat za župana Dubrovačko-neretvanske županije. Tako je. Pa ja vjerujem da će vrlo dobar uspjeh polučiti i Marin Miletić. Vjerujem da građani Rijeke žele promjenu i da će Marin Miletić biti gradonačelnik Rijeke. Isto tako imamo vrlo dobrog, odličnog kandidata u Splitu, gospodina Ivicu Grkovića, koji u odnosu na ostale kandidate koje možete vidjeti u Splitu je onaj koji je jedan vrlo pristojan, čestit čovjek, odgovoran i stručan, što će reći sve njegove kolege, i onaj koji ima rješenje upravo za Split. A ja ću se kandidirati, kao što ste vi rekli, za župana Dubrovačko-neretvanske županije i smatram da svi oni koji u ovom trenutku vole svoj kraj i imaju mogućnosti kandidirati se, trebaju se upravo kandidirati na lokalnim izborima. Neovisno o tome hoće li njihov brend izgubiti ili dobiti, oni se trebaju kandidirati jer trebaju dati mogućnost građanima da na ovim izborima koji su njima najvažniji, jer ovdje se rješava svakodnevnica ljudi, budu tu, ponude se građanima i imaju mogućnost iduće 4 godine njima pomagati, upravo na ovoj razini, lokalnoj i županijskoj razini. Ne bi li to bio povratak vaš na lokalnu razinu, s obzirom na to da ste bili predsjednik Sabora i potpredsjednik Vlade, sad ste zastupnik u Saboru, potpredsjednik Sabora? Ma nisam se nikada iskreno opterećivao nikakvim titulama i položajima. Mogao sam prije 5-6 godina otići iz Metkovića sa svojom obitelji, ostao sam dolje jer volim svoj kraj. I to je u konačnici razlog zbog čega ostajem u Metkoviću, zbog čega ostajem u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, zbog čega se kandidiram. Ja stvarno mislim da se može uspješnije voditi Dubrovačko-neretvansku županiju, da je tragedija onaj sav nemar i nerad koji se dogodio zadnjih godina, da ovisimo o samo turizmu, da je to jedina, da je to monokultura koja danas postoji, da nam prerađivačka industrija i druga vrsta industrijske proizvodnje nije uopće narasla, dapače, drastično je pala, da mi danas smo na rubu bankrota, sve se to moglo napraviti drukčije. I onaj potencijal koji ima Dubrovačko-neretvanska županija, mislim da ljudi koji žive u našoj županiji zaslužuju bolje i može se bolje, može se uspješnije. Dobro, a kako se može pobijediti Dobroslavića u toj utvrdi HDZ-a? Znamo da je vaša priča krenula iz Metkovića, gdje vas je HDZ već na prvim sljedećim izborima i tamo u izvorištu smijenio s vlasti. Nekada dobijete, nekada izgubite, nije stvar u tome je li nas netko smijenio ili nije smijenio, nego što je netko napravio. Iza nas su vidljivi rezultati, nažalost Metković. Dobro, građani to nisu primijetili, oni su dali povjerenje HDZ-u poslije. Tako je, i građani su isto tako mogli vidjeti zadnje 4 godine da se u Metkoviću
bez obzira što je netko dobio 90 milijuna kuna više u ove 4 godine, nije napravilo ništa, osim dva kružna toka koja su financirana od županije. I to je ono što građani također mogu vidjeti. A kako pobijediti? Ja smatram da građani trebaju iskoristiti svoje pravo i izaći na izbore. Sad se odlučuje i za iduće 4 godine. Poslije toga jednostavno nema kajanja, nema govora o tome, ja trebao sam izaći. Sad se odlučuje i sad ljudi trebaju izaći. Ako izađu, nije nikakav problem pobijediti bilo koga. Vi morate znati da u zadnjih 10 godina broj ljudi koji su glasovali za te velike stranke se prepolovio. Ali nažalost broj ljudi koji ne izlaze na izbore, koji su apatični jer su im upravo takvi rekli da je jednostavno nepotrebno da oni izađu na izbore, se također povećao, pa zbog toga samo velike stranke dobivaju. Kad dobro, prepolovio ljudi... se i broj zastupnika koji vi imate u Saboru, isto. Naravno. Tako da nisu ni vama povjerovali, nego traže neke koje opcije. Nije stvar vjere, stvar je da vam ljudi na kraju izgube nadu da se stvari mogu promijeniti. Nije stvar da su oni izgubili vjeru u MOST, izgubili su vjeru u hrvatsku politiku, ali ja ih pozivam stvarno, vi ne možete se boriti protiv ovakvih stranaka osim da budete uporni. Nećete naći u ovom trenutku i to ćete vidjeti da ljudi polako shvaćaju sve ono što je MOST dobro napravio, ne samo na lokalnoj razini ili županijskoj, nego i na državnoj razini. Ljudima se ta nada vraća, ljudi samo trebaju izaći na izbore. Dobro, prosite, ali niste li vi sada već među tim kao starim strankama, ako ne najvećim strankama, već ste na sceni 5-6 godina i više, da imamo situaciju sad da se po sredinama pojavljuju opet nezavisni kandidati u Rijeci koji ste spomenuli tamo, Davor Štimac, ovdje u Splitu, svugdje negdje se neki treći, četvrta, kako bi nazvali tu opciju, pojavlja? Postoji nezavisni i nezavisni. Znate, nisu svi oni koji se predstavljaju nezavisni uistinu nezavisni. I nije stvar jeste li vi dugo u politici, nego imate li vi kvalitetne, svježe, nove ideje i ono što se treba napraviti, ili nemate li, reciklirate stare. Činjenica je da apsolutno svi danas koriste MOST-ove programe i smjernice koje mi predlažemo i na lokalnoj, i na županijskoj, i na državnoj razini. To je ono što obilježava MOST u odnosu na druge. I u odnosu na druge mi smo hrabriji i odvažniji i spremni napraviti ono što govorimo da ćemo napraviti, a ne oni koji samo obećavaju. Dobro, te reforme koje ste spominjali, ta 2015. 2016. moram priznati da su i dalje u prostoru. Reforme, ne, jesu, reforme. Naravno, zato što su nam dali doslovno 164 dana da vodimo ministarstva i onda su rekli da im je dosta, jer nisu imali hrabrosti ih provesti. Naprimjer, reforma koju danas spominje gospodin Beroš je nešto što je obećao gospodin Beroš ima 2 godine kada je postao ministar. Te iste reforme smo i mi ostavili u njihovim ladicama prije 5 godina, odnosno oni su ih spremili u ladice, nisu i bili spremni napraviti, provesti. Sve on to ponovio prije 2 godine i nije se do danas apsolutno ništa dogodilo. Dakle, mi još cijelo vrijeme upozoravamo javnosti, mi ćemo to napraviti. Pozivam sve ljude, neka izađu, neka nam daju povjerenje, pa će vidjeti kako će se stvari promijeniti. Dobro, ovo su lokalni izbori, tu se ne mijenja stanje u zdravstvenom sustavu, ali kad već razgovaramo o tome, imali ste i presicu, kako promijeniti. Ispričavam se, mijenja se situacija u zdravstvenom sektoru u ovim izborima, županijskim izborima. Znate zašto? Zato što su vam županije osnivači općih bolnica i domova zdravlja. Županije su te koje upravljaju zdravstvenim sektorom u svojoj županiji i u lokalnim samoupravama. Županije su te koje određuju upravna vijeća, ljude koji će sjediti unutra i koje govore, čujte, ovaj ravnatelj radi dobro ili ovaj ravnatelj ne radi dobro. E ono što se danas događa u Dubrovačko-neretvanskoj županiji, pored svog dobre volje, htjenja ljudi, medicinskog osoblja koje radi u toj bolnici. Mi imamo nesposoban kadar koji upravlja bolnicom. Mi imamo ravnatelja bolnice koji umjesto bolesnih cijepi svoju rodbinu. A zauzvrat, niti župan, niti ministar zdravstva kojim su puna usta reformi ne radi ništa. I šteti apsolutno svima u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Te se stvari trebaju promijeniti. Dobro, nije to samo pitanje čelnog čovjeka neke bolnice, nego i ovih upravnih vijeća koje ste spomenuli, koje a njih županija imenuje ista osoba. Imenuje, dakle, kao osnivač, ali onda kad dođe trenutak da u nekoj županiji, ne kažem da je to Dubrovačko-neretvanska s obzirom da ona na krajnjem jugu i geografski komplicirano do nje doći, dođe ideja da, ne znam, se u bolnicama koje su na razmaku od 50 km ne mogu postojati dvije kardiologije jer to nema smisla.
onda ta ista upravna vijeća, bilo čija da su, kažu, e, ne može, mi bi svi kardiologiju. Tako je, vi govorite zapravo o učinkovitosti i onoj pravoj reformnoj mogućnosti ispred nas. E sad, ono što ću vam reći, ja bih volio da ministar Beroš, koje evo od jučer, od kad su se ponovo dogovorili s veledrogerijama, što je također ono užasno, uopće što se dogodilo, neka smanji riječ reforma velika zdravstvenog sustava, neka uzme pilot projekt. Evo ja bih predložio, umjesto da se busaju prsa da će provesti velike reforme, ja pozivam da naprave pilot projekt, neka urede jednu bolnicu, evo opću bolnicu Dubrovnik, jednu malu bolnicu, neka je urede, neka provedu u njoj sve te reforme koje oni misle provesti. Pa ako su sposobni urediti jednu bolnicu, neka onda krenu pomoću tog pilot projekta u cijelu reformu zdravstvenog sustava. Ja ih pozivam da konačno stave sposobni kadar, a ne podobni kadar. Da onaj kadar koji se pokazao nesposobnim, da ga smijene, ne smjenjuju ga. Da zadrže ljude u ustanovama, u zdravstvenim ustanovama, kao što je, ne znam, opća bolnica Dubrovnik, da ti liječnici, medicinska braća i sestre ne odlaze iz te bolnice kao što odlaze. Da omoguće ljudima strukturiranu hitnu helikoptersku pomoć, a ne neka palijativna brza rješenja koja traju do izbora. Znate, i usput neka konačno razriješe pitanje veledrogerija i avansnog plaćanja, jer smo mi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji zbog nebrige i nerada županije došli u situaciju da veledrogerije od nas traže da unaprijed plaćamo lijekove. Zamislite to. Dakle, najgori mogući oblik vođenja zbog čega su patili ljudi u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. I zar nije to savršen primjer? Evo, neka ministar Beroš dođe u Dubrovnik, dobro, neka provede reformu da, opće da bolnice Dubrovnik, da je, ne znam, višak i onda neka ljudi samo, ili višak ovog ili onog odjela i tako samo dalje. Samo tren. I neka po tom pilot projektu pokaže da je sposoban, odgovoran i neka naprave cjelokupnu reformu zdravstvenog sektora u Republici Hrvatskoj. To i pod ovim uvjetom da se pokaže da možda ima viška nekog ili da ne bi trebao ovaj ili onaj odjel i tako dalje. Znate što? Nema dolje u Dubrovačko-neretvanskoj županiji viška. To će mi isto reći ja neko vam, iz ne, ja ću vam reći jednu tragičnu... Vukovarsko-srijemske, Varaždinske, Neđimurske. Ne govorimo uopće o odjelima, Ja ću vam reći o kadru. Vi danas imate situaciju da vam neke odjele u Dubrovačko-neretvanskoj bolnici vode 3, eventualno 4 liječnika. Znate što to znači? Da oni ne mogu otići na godišnji odmor. Jer odjel jedan na godišnji odmor, drugi je pripravan, a treći je dežuran. Jel vi shvaćate onda razinu katastrofe do čega je dovela nebriga županije? Zato što u svakoj od tih 64 ili 65 bolnica postoje, ili svi bi htjeli da postoje svi ti odjeli, da imaju vrhunske stručnjake, jer nije napravljena akreditacija, jer nema centara izvrsnosti u kojima bi se znalo, u ovim bolnicama je to, u onima je ono. Tako je, ali moram vam također... Eventualno, u Dubrovačko-neretvanskoj možda bi nešto drugo bilo, ne bi bilo. Ja sam vam rekao o jednom odjelu koji po meni treba biti u svakoj bolnici. I govorim o svojoj struci. Ali ja ću vam isto tako reći, ja se slažem da trebaju se provesti odjeli izvrsnosti, ali vi morate voditi računa da Dubrovačko-neretvanska županija je udaljena 200 km od druge bolnice. Ne 50, 200. Ako ne i 250. Slažete se da dolje trebaju postojati odjeli? Ja mislim da trebaju postojati. Ali ono što bih, na primjer, napravio na razini države, kada bih bio ministar zdravstva, za početak počeo bih plaćati obaveze koje je država obećala prije 10 godina da će plaćati ranjivim skupinama u iznosu godišnje od 1.600.000.000 kuna. Ne plaćaju. Pa tako vam se stvori dug. Stvori vam se također ne samo zbog centara izvrsnosti, odnosno manjka centara izvrsnosti, nego zbog farmakoekonomike. Dakle, kupnje lijekova, nabave lijekova, objedinjene javne nabave koje nema, zbog svega čega nama rastu cijene lijekova. Pa mi plaćamo u razini jedne Danske i Švedske. Dobro, zašto nemate lijekove? Objedinjene javne nabave po bolnicama? Ko tu uzima? Ko ima korist od toga? Pa što vi mislite? A ko ja ima koristi? Pa ja mislim da imaju koristi svi oni koji su nakačeni na cijeli taj zdravstveni pa i druge sektore, doslovno kao pijavice
po tijelu i sišu. Meni nije normalno. A što bi Marića koštalo ili Beroša da kažu sad je to ovako, možda bi a briga koštalo, za vas 60 možda, ili 200 tako ili 500? Je. Možda bi ih koštalo kada bi proveli cjelokupno objedinjenu javnu nabavu i riješili konačno pitanje nabave lijeka, pa možda bi ih koštalo to što određenim tvrtkama koji su sponzori bi trebali reći, znate, za vas više nema mjesta, odnosno od danas funkcioniramo na privatnom tržištu, ali onom čistom, ne onom ja tebi dam, ti meni vratiš. Možda dobro, to. Kako vi gledate kako je ovaj problem riješen? Ministar Marić rekao da to će biti povećan deficit i javni dug jer će biti plaćeno i zaduživanje. Pa naravno, pa nisu oni ovaj novac za veledrogerijama pronašli na način da su ga zaradili, jer je gospodarska situacija danas u Hrvatskoj takva da je to teško. I mi znamo da su oni digli ili da će dignuti kredit, odnosno da će zadužiti još više Republiku Hrvatsku. Ali moje pitanje vama, ako su prije 10 godina donijeli zakon, oni su zakon donijeli o ranjivim skupinama, po kojem moraju plaćati 1.600.000.000 kuna i ne plaćaju ništa, tko generira dug? Pa generira ga država. Da se plate dugovi unutar 60 dana ili 90, tako pa je ovo sad kao wow, 120 i 180, tako super je, smo. Tako je, katastrofa, i slažem se s vama, potpuna katastrofa. Po meni oni trebaju dati ostavke jer su neodgovorni. Jer takvim svojim ponašanjem govore ljudima i drugim tvrtkama, pa ne trebate plaćati. Ako vlada ne plaćate, što ćete vi plaćati? Ali onda što imate još jednu drugu stvar. Vi imate danas situaciju u zdravstvenom sektoru. Da vam vlada kaže, znate, mi vam imamo toliko novaca. E sad, koliko ste ono operacija radili slijepoga crijeva? 50. To ćemo podijeliti. Eto, toliko košta ta operacija. Pa će nekada vrijedi 50, nečega nekada 70, nekada 20, ovisno o tome koliko ste radili tih operacija prošle godine. Ali to nije normalno. Ta operacija ima troškove. Realne. Osoblja, alata, pomagala. Treba u konačnici vlada plaćati onoliko koliko je realno. Dobro, nije normalno ni da smo mi imali 60% po prilici usluga maksimalno prošle godine izvršeno, a potrošeno novca više nego 100% što iznosi, jel? Ali ja vam govorim mnoge zbog čega. Mnoge stvari nisu odrađene koje su odrađene govorim, zbog korona. Naravno, tako je. To je posebna tema. Ali ja vam govorim zbog čega. Znači, nisu realne niti cijene po kojima država to mjeri. Država u konačnici treba provesti reformu zdravstvenog sustava. Ja nisam siguran nakon ove dvije godine da su oni sposobni. Zato ih molim, napravite pilot projekt, uzmite opću bolnicu Dubrovnik, pokažite da možete, pa to primijenite na razini države. Dobro, čini mi se da su rekli da će pomoći tome i ovaj nacionalni plan oporavka i otpornosti, dakle reformi zdravstva. Što vi mislite, hoće li i uopće o tom planu koji je jučer bio u Saboru? Znate što ću vam reći, nacionalni plan otpornosti, oporavka. Znate koga? Gospodarstva. Znate kojeg? Privatnog. Znate zašto? Jer on generira, on stvara novu vrijednost. On onda donosi plaću onima koji sjede u Banskim dvorima. Privatno tržište, poduzetnici. A mi vidimo da će većina tog novca otići u javni sektor. Kaže Plenković da ipak na kraju, kad se sve zbroji, 95% toga će biti kod privatnika. Doduše, ovi naši kažu iz realnog sektora da će to biti dosta strancima koje rade infrastrukturne objekte. Ma čujte, znate kako su oni napravili te projekte? Tako da su pokupili po ministarstvima što nisu uspjeli. Pa će onda gurnit pokušati sada to napraviti. Pa imate, na primjer, oni će u ovom, vidio sam u ovom njihovom planu oporavka, stimulirati optimizaciju javne uprave. Pa znate kako je završio prošli put taj projekt? Propao im je akcijski plan koji smo i mi ostavili, nisu ga htjeli napraviti. Onda su napravili sljedeći poziv, pa na kraju nisu povukli niti 5% sredstava, poništili su u konačnici javni natječaj, bit će kažnjeno ministarstvo pravosuđa i uprave sa 40.000 kuna, nisu bili sposobni napraviti nabavu. Ali evo, imali smo reformu smanjene broj tih vijećnika i ovoga kaže 100 milijuna će biti manje zbog tih zamjenika i toga. Pa ja bih volio kad su prepisivali naš prijedlog, da su ga prepisali u potpunosti. Što je on govorio? Pa on je uključivao da smanje jedno 400 općina, među ostalim. Ali ne na način. Ali evo, dobili smo. Kaže, u Zagrebu se bira 47 vijećnika, a ne 51. Niste me razumjeli. Ja sam rekao da ljudi koji vode općine, koje broje do 1.500, 2.000 stanovnika, mogu biti volonteri.
ne trebaju biti na državnoj plaći. Zašto? Zato što vam je to tako i vani. Ali novac koji se stvori u tom mjestu, ostaje u tom mjestu. Njega vode mjesna zajednica, njega ne uzima niko drugi. Ali vidite, oni će rađe potrošiti 1 000 000 kuna koliko im košta na godišnjoj razini njihov čovjek kao načelnik, pa tajnik, pravnik, ovi i oni, pa PR, obično im treba i PR da bi vodili mjesto od 2000 stanovnika i na to će potrošiti 1 000 000 kuna, a tih 1 000 000 kuna neće ostaviti to mjesto za razvoj. To vam je populizam. Dobro, niste vi mene razumjeli, ja sam bio sarkastičan oko ovoga. Znam 51, da ste bili sarkastični, ja sam samo iskoristio priliku da kažem da oni nisu proveli reformu, oni su pokušali malo zamazati. Dobro, a hoće li biti provedene reforme sad vis-a-vis tog nacionalnog plana oporavka i otpornosti, jer znamo da je to vezana trgovina? Ma nažalost, ja vam ne očekujem puno, ali šteta, jer vrlo rijetko ćemo mi kao država dobiti priliku da ovoliko novaca imamo na raspolaganju. Zašto ne dati taj novac u gospodarstvo koje će vam stvoriti novu vrijednost, u mikropoduzetnike, obrtnike, pa i sve one koji su danas ugroženi zbog ovakve epidemije koronavirusom. Mi i sve one dobre tvrtke, tipa ne znam, Autokuće, odnosno automobilske tvrtke Rimac, Gideona i svi drugih davno prije uspješnih startupa, danas kvalitetnih firmi kojim se mi trebamo ponositi na svjetskoj razini. Mi imamo vrhunske tvrtke koje, ako u njih uložimo novac, možemo dobiti eksponencijalni rast. A čini mi se da jesu namijenili 200 milijuna eura za Rimca, ako se ne varam iz tog programa. Ja vam govorim da mi imamo na raspolaganju 49 milijardi kuna. 49 milijardi kuna, od čega će 30 milijardi, koliko je ovo sada vidljivo, završiti u javnom sektoru. Dobro, mislite li vi da će Plenković neke vaše prijedloge iznesene jučer u saborskoj raspravi prihvatiti? Bilo je puno rasprave oko toga da zapravo on uopće nije to trebao predstavljati Saboru, jer je dokument koji usvaja Vlada. Tako je, on je pao s nebesa, on nije izabran u Saboru, pa ne treba doći u Sabor. Zamislite tu razinu bahatosti. Dakle, Vlada, sama Vlada je ispostava Sabora. Nije Sabor ispostava Vlade. I to piše u Ustavu, to što su oni napravili da je Sabor ispostava Vlade, to je drugi problem. Predsjednik Vlade odgovara Saboru i saborskim zastupnicima i trebao bi se češće pojavljivati u Hrvatskom saboru, možda čuje nešto novo, bolje, kvalitetnije od svojih savjetnika koji mu očito ne znaju dati dobar savjet. Uostalom, meni je drago da su oni određene mjere zadnjih godinu i pol dana, pogotovo gospodarske mjere, prepisali od Mosta. Nije me toliko pogodilo što nisu rekli hvala Mostu, što su to predstavili kao svoje mjere. Ja bih volio samo da budu još konkretniji. Kao na primjer, evo sada za ovaj zakon o lokalnim samoupravama, odnosno i izborima. Neka budu odvažniji, neka budu hrabriji. Gubimo vrijeme. Znači, ljudi u Hrvatskoj nemaju toliko vremena čekat da njima sine što bi oni trebali napraviti i za narod, ne samo za sebe. I na kraju osvrnimo se i na epidemiološku situaciju. Tijekom je sjednica znanstvenog savjeta. Očekujete li vi, s obzirom na ove brojke, neke dodatne mjere na nacionalnoj razini i u tom smislu kako mislite da će to sve utjecati na izbor? Ma ne očekujem vam apsolutno ništa. Oni će uvijek pokušati iskoristiti situaciju da bi oni politički mogli profitirati. To ste mogli vidjeti na ovome dodatku, COVID dodatku famoznom o kojem su oni govorili, kojeg su sad pustili. Ja bih samo pozvao, kada takve stvari rade, da omoguće ljudima svaki mjesec, ne samo pred izbore. Ljudi ne žele socijalnu pomoć. Ljudi koji su umirovljenici su godinama, desetljećima plaćali mirovinsko i zdravstveno osiguranje toj istoj državi. Zaslužili su pristojan život. I budući da su im bila puna usta tih ljudi kako će im podignuti kvalitetu života, njihov standard i njihovu razinu mirovina, neka ovaj COVID dodatak produže i nakon izbora svaki mjesec. A gdje naći po 600 milijuna kuna mjesečno? Gdje su našli 40 milijardi kuna koje troše svake godine više u odnosu na 2016. Zamislite tog podatka. 40 milijardi kuna svake godine ova Vlada troši više nego 2016. E pa tamo gdje su našli taj novac za sebe i svoje,
neka nađu i za umirovljenike. Mislim da će biti nekih umirovljenika koji će glasati zbog ovoga za HDZ. Vidimo da je tu i neki naputak išao lokalno, barem u Zagrebu, da se hvale kandidate s tim što vlada dijeli dodatak. Ne zamaram se uopće s tim, samo bih molio da ovaj put ne prevare ljude i nego nastave sa tim dodatkom. Da sam na njihovom mjestu, ja bih nastavio s tim dodatkom. A oni će očito završiti sa 1.6. Dobro, gospodine Petrov, hvala vam lijepo što ste bili gosti N1 Studio Živo. Hvala vam.